Škola, danas je Međunarodni dan borbe protiv korupcije i evo, ja čak neću ne skinuti ovu masku, teška su epidemiološka vremena i valja biti oprezan, ali isto tako valja skrenuti pozornost da se ovaj dan obilježava od 2003. godine kada je na inicijativu UN-a pokrenut jedan pokušaj da se svi skupa suočimo na svjetskoj razini s borbom protiv korupcije. E sad, kad je u pitanju svjetska razina, hrvatski građani moraju znati da je Hrvatska u prvoj trećini zemalja u svijetu po percepciji građana o količini korupcije kod nas. Hrvatska je među prvih 5 zemalja u Europskoj uniji kad je u pitanju percepcije korupcije i Hrvatska je prva kad je u pitanju percepcije korupcije u jugoistočnoj Europi. Ta korupcija je nešto što je bjelodano prisutno, nešto što odbija građane i od politike, ali ne samo to, nego pridonosi jednoj vrlo lošoj demografskoj politici, jer mladi ljudi suočeni s takvim problemom jednostavno se ne žele učiti i ne žele živjeti u ovoj našoj lijepoj zemlji. Mi smo rekli našem dizajneru da nam izradi prigodne maske za danas i dakle ničim izazvan, bez naputaka, on je stavio nekoliko tih afera koliko je stalo na malu masku, morali bi imati u stvari skafander da bi stali sve, ali ovoliko koliko je stalo, stalo je i zanimljivo je da sve one vode prema jednoj stranci, a to je HDZ. Dakle, HDZ je glavni generator korupcije i očekivati da oni koji su izvor korupcije se bore protiv korupcije je nemoguća misija, ali evo, na tome se pokutuje da na današnji dan, obilježavajući to, upozori javnost da prvo, eto, postoji dan koji se time bavi i drugo, da svi skupa se još jednom podsjetimo na brojne koruptivne radnje koje je generirao HDZ u zadnjih 25, barem ako ne više godina.